Ovih dana u Peru događa se nešto jako zanimljivo. Peruanske vlasti i Ministarstvo kulture pokušalo je zaustaviti preskonferenciju te zapljeniti i oduzeti tijela mumija usred ove preskonferencije. Možda će vas zanimati zašto. Pa možda zato jer ovo nisu bila nekakva obična tijela mumija, nego nešto potpuno drugo. Nešto što su pregledali neovisni znanstvenici iz Sjedinjenih Američkih Država te zaključili. Some that are clearly not human. Just let me put it that way. Da, dobro ste čuli. Nešto što godinama tvrde doktori i znanstvenici iz Južne Amerike potvrđeno od strane tročlanog tima iz Sjedinjenih Američkih Država. Ovo nisu ljudi. I priča je poprilično nevjerojatna. Ovo je vjerojatno lako moguće najveće otkriće svih vremena. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Nazca, Peru. Ogromna je pustinja u Peru u kojoj se nalazi jedna od najvećih svjetskih misterija, to jest čuvene Nazca linije. Neobjašnjivi oblici crteži stari stotine tisuća godina koji prikazuju neobične oblike, bića i životinje koji se mogu vidjeti samo iz zraka. Ovaj dom također i mnogih arheoloških nalazišta i iskopina drevnih civilizacija. No danas, koliko god ovo područje samo po sebi bilo zanimljivo, jednom ću napraviti jedan poseban mini dokumentarac o ovom mjestu. Danas neću toliko govoriti o značenju ovog mjesta i što je ono točno bilo, nego ćemo govoriti o nečemu daleko važnijem. Što je na ovom mjestu zapravo pronađeno? U ovoj ogromnoj pustinji u Peru pronađena su i mnoga arheološka predkolumbovska nalazišta, klasični arheološki artefakti, pogrebna mjesta na kojima su zakapali ljudi. I ono po čemu je Nazca ali druga slična područja Južne Amerike poznata, to su mumificirani ostaci, to jest mumije. Ovo izrazito suho i slano područje je savršeno mjesto za prezervaciju ljudskih ostataka. Ono što su Egipćani recimo namjerno htjeli postići sa umjetnim procedurama, u ovakvim pustinjama se događa spontano i prirodno. Postoje stotine mjesta, špilja, pećina i grobnica u kojima su pronađeni ovakvi ostaci. No zatim se prije nekoliko godina počelo događati nešto potpuno drugo. Uz ljudske ostatke od 2018. godine u javnosti se počela pojavljivati mumificirana tijela drugačijih bića. I kada kažem drugačija bića, mislim na očigledno bića neljudskog izgleda poput nas. Te su se počeli pojavljivati znanstvenici i doktori, ali i raznorazni drugi ljudi koji su počeli tvrditi da su pronašli tijela ni više ni manje nego vanzemaljske bića. Na valu ovakvih tvrdnji zajahali su ljudi poput Jaima Usana, meksičkog ufologa i istraživača koji je popularizirao ovu temu, te ova mumificirana tijela donio na meksičko kongresno saslušanje. Ako vam je ovo sve poznato, postoji dobar razlog za to jer prije 7 mjeseci sam govorio o tome u ovom videu gdje se na jedan skeptičan način predstavio dvije strane ove priče. Ono što tvrde ovakvi ljudi i ono što tvrde ovakvi skeptici. Da vam budem potpuno iskren, nisam imao baš previše nade za nekakav daljnji razvoj ove situacije jer kod ovakvih stvari se rijetko kada događaju nekakve znanstvene neovisne provjere. Provjere koje ili raskrinkaju prevarante ili samo dalje prodube misteriju. E pa prije nekoliko tjedana dogodilo se upravo to. Tvrdnje ovakvih ljudi koji u svojim rukama imaju čvrste fizičke dokaze obliku mumificiranih tijela i da ponovim, čvrsti fizički dokazi fizička tijela koji imaju u svom posjedu. Znači ne nekakve mutne priče, mutne fotografije i nekakve izjave svjedoka, nego fizički opipljivi dokaz kojeg svi možete vidjeti i upravo ih gledate. Sve ove dugogodišnje tvrdnje meksičkih, ali nekih peruanskih znanstvenika su nedavno provjerene od strane tročlanog znanstvenog tima iz Sjedinjenih Američkih Država, koji su otputovali u Peru i napravili vlastite znanstvene analize. Taj tročlani znanstveni tim sastojao se od doktora John McDowella, predsjednika Američke akademije za forenzičku znanost, doktora James Caruza, forenzičkog patologa i mrtvozornika iz Denvera u Koloradu, i dr. Williama Rodrigueza, forenzičkog antropologa iz Ureda medicinskih istražitelja oružanih snaga Ministarstva obrane SAD-a. Ovo su inače zanimanja koja ćete i angažirati ako imate ovakvu znanstvenu enigmu i ljudi koji mogu dati i najbolje odgovore što je uopće ova, nazovimo je za sad, stvar. Jer ovo je neovisan tim koji nije financiran od strane ni jedne strane. Znači ovi ljudi nisu bili plaćeni za ovaj posao, nego su došli u Peru iz čiste znanstvene znatiželje na poziv južnoameriških znanstvenika i Jaima Usana koji je prije 7 mjeseci i pozvao cijelu svjetsku znanstvenu zajednicu da dođe i neovisno pogleda ova mumificirana tijela.
Prije nego dođemo do mišljenja ovih ljudi, idemo malo vidjeti što su svih ovih mjeseci i godina tvrdili neki od južnoameričkih znanstvenika poput doktora Davida Ruiza. U Nazca pustinji su pronađene stotine i stotine mumija, većinom je riječ o ljudskim ostacima, pa čak i kada je riječ o nekakvim mumijama sa izduženim glavama. Izdužene lubanje su svjetski i bizaran fenomen gdje su ljudi svoje djeci po cijelom svijetu i to iz nepoznatih razloga putem različitih metoda. Od rođenja namjerno deformirale lubanje sa ciljem postizanja ovakvog izgleda. I da, ove lubanje izgledaju čudno, ali su ovo ljudske lubanje. I danas nećemo ulaziti u to zašto su takve drevne civilizacije to uopće radile i moguće oponašanje nečega što su vidjeli u svojoj okolini. U stotine ovakvih mumificiranih ostataka pronađeni su i bizarni ostaci više različitih i nepoznatih bića. I ovdje imate cijeli set različitih mumija. Od ovakvih jako malih bića do onih gotovo ljudske veličine. Sve fotografije ovakvih bića koje ćete vidjeti u današnjem videu su stvarne fotografije, znači nikakve rekonstrukcije i nekakve montaže. Govorimo o stvarnim fotografijama, znači od onih klasičnih pa do onih rengenskih i onih od magnetne rezonance. I ove skupine mumificiranih ostataka su podijelili u nekoliko grupa. Reptilno-humanoidni ostaci, hibridni ostaci i insektoidni ostaci. Te su im čak dali i svoje imena, kao što možete vidjeti na ovim fotografijama. Južnoamerički znanstvenici i istraživači tvrde da su ovo stvarni ostaci nepoznatih bića kojima su pronađeni mnogi i za sad još uvijek nepoznati metalni implanti i drugi metalni uređaji, od onih koji se nalaze unutar tijela pa do onih vidljivih na površini. U nekoliko uzoraka su pronađena jaja s fetusima. Pronađeni su također takozvani hibridi, jednom od ovakvih hibrida dali su ime i Marija. Marija je visine 1,68 cm, ženskog je spola, ima tri dugačka prsta na rukama i nogama, očne duplje su daleko veće nego kod klasičnog čovjeka. Nema vidljive uši, ima 19% veći kranijalni kapacitet od ljudske lubanje. Te je DNK analiza pokazala da ovo biće u sebi sadrži samo 34% ljudskog genoma. Znači, ugrubo rečeno, imamo 34% genetske sličnosti. Ogromna većina njezinog genoma je potpuno nepoznata. Ako je ova analiza točna, to ukazuje na ogromne različitosti naših organizama. Jer iako dijelimo humanoidni oblik i sličan izgled, očigledno se na molekularnim razinama razlikujemo u većini genoma. Evo mali primjer. Ljudi dijele preko 90% svog genoma sa drugim živim bićima na ovom planetu, od miševa pa sve do pasa. Naš genetski kod je 90% identičan. Ono što čini ogromnu razliku je ostalih 10%. Što ukazuje na to da smo jako slična bića koja se očigledno razvila na ovom planetu. Ako je ova analiza točna, ovo je ogromna genetska anomalija, jer po ovoj analizi bliže su nam genetski miševi nego ovakva bića. Drugi manji uzorak identične vrste je takozvana Montserrat. Žensko biće nižeg rasta je visine od 1,47 m, savršeno sačuvani kostiju. Jednakih karakteristika kao veće žensko biće po imenu Marija, ali sa ogromnim i bitnim razlikama. Montserrat mumija sadrži u svom tijelu i vidljivo na glavi veliki broj metalnih implanata. Metalni predmeti za sad još uvijek nepoznate svrhe. I napravljena je analiza ovakvih metalnih predmeta koja je pokazala da je riječ o zlatu i srebru te raznim slitinama bakra, cinka i kroma. Radiokarbonsko datiranje ustvrdilo da su tijela stara 1700 godina. Te ova mumija ima u sebi i nešto još i bizarnije. To je fetus kojeg su nazvali Rafael dužine od 18 cm u svojoj utrobi. Što znači da je ovo biće u trenutku svoje smrti bilo trudno, te nosilo živući fetus. Kao što možete vidjeti, napravljena su ozbiljna znanstvena medicinska istraživanja nad ovim tijelima koji ukazuju na to da su ova bića itekako stvarna. Te su meksički ali peruanski znanstvenici doktori pozvali cijelu svjetsku znanstvenu zajednicu da također pregleda ova tijela te donese svoj sud. Tako inače znanost funkcionira, otkrijete nešto naizgled nevjerojatno, imate nevjerojatne tvrdnje s vašim dokazima, druga skupina znanstvenika pregleda vaš rad i vaše rezultate, pa zatim još jedna i još jedna. Ako svi dođu do istog zaključka, dobijete znanstvenu činjenicu. Do sad smo imali samo južnoameričke znanstvenike koji su, kao što vidite, tvrdili neke nevjerojatne stvari. I za cijelo to vrijeme peruanska vlada, to jest vlasti, su pokušale čak 5 puta zapljeniti i oduzeti ova tijela meksičkim istraživačima i Mausanu. Čovjeku koji zapravo od njih iskriva ova tijela. I cijelo to vrijeme peruanske vlasti i njihovi znanstvenici javno tvrde, znači javno za medije tvrde da su ova tijela najobičnija prijevara, nekakve lutke koje su polijepljene sa nekakvim ljepilom i životinskim kostima. Oh, you can see how the government of Peru is against this finding. If they say that these bodies are fakes,
Why are they here? Are they real? What do they want to stop? If this is a finding for humanity, what is happening here? They never wanted to investigate this. They said from the beginning that they were hoaxes, and now they are very valuable. They are here to confiscate them. Why? Why? You understand? I understand. That's the way it is. That's what we have to confront in this country for 7 years. So right now, they're here to confiscate the actual bodies that are here on the property right now? Yes, but they are not here. Okay. They are not here. We were not so stupid to bring them here. Did you expect this to happen today? Did you have a feeling they might show up? We thought that could be possible. Could be possible. We didn't think that this was going to happen. I didn't think they were so stupid to do this. Because now the attention is in this investigation. Right. What they wanted to do is now going to be the opposite. Now the people is going to want to know why is so much behind this? Why the police is here? You know, if this is not important, why are they here? Ali kao što Maussan dobro kaže, ako je sve ovo prijevara i ovo nisu stvarna tijela, zašto na sve moguće načine pokušavaju zataškati cijelu priču i oduzeti im ove mumije? Pa peruanske vlasti imaju bar jedan pravno govoreći adut u svojim rukama. Sva ova tijela su zapravo ukradena. Kao i kod drugih država, Peru ima problema sa ilegalnom arheologijom, točnije pljačkašima grobova i arheološkog blaga koja se zatim preprodavaju za ogromne iznose na crnom tržištu. Pljačkaši groba ovakve stvari rade tisućama godine, rade ih i dan danas, te su ove mumije zapravo ukradene Peru i preprodane su na crnom tržištu, te se na kraju krajeva ilegalno nalaze u Meksiku. Peruanske vlasti žele vratiti svoje povijesno vlasništvo, a s obzirom da nas na ovom kanalu i ne zanima baš previše međunarodno pravo i nekakve pravne zavrzlame o legalnosti ovakvih stvari. Moram priznati da je zapravo jako dobro za nekakvu objektivnu istinu to što peruanske vlasti za sad nisu se dokopale ovih uzoraka. Jer da jesu, veliko je pitanje da li bi uopće ikada saznali za ono što smo saznali u samo mjesec dana. Jer sada ću se vratiti na onaj tročlani američki znanstveni tim. Ogroman broj znanstvenika unutar svjetske znanstvene zajednice javno govori da ova tijela treba pomno i znanstveno istražiti te potvrditi ili opovrgnuti mišljenje istraživanja meksičkih znanstvenika. Čak i Neil deGrasse Tyson, koji inače degutantno skeptičan kod ovakvih stvari, javno poziva da se tijela detaljno istraže. I nedavno smo dobili upravo to. Dobili smo prvi strani znanstveni tim koji je istražio ova tijela te zaključio. Ne mogu vjerovati da ovo tako čvrsto zapravo mogu reći. Ova tijela su stvarna. Nema nikakvih naznaka nekakvih prijevara, nekakvog ljepila, životinjskih kosti ili bilo kakve druge vrste manipulacija. I njihov preliminarni zaključak kaže, tijela su stvarni uzorci nečega što oni smatraju neljudskim. Svi uzorci na tijelima ukazuju na neobičnu biološku anomaliju. Kosti i tkivo su stvarni, sve komponente su stvarne, te da nije riječ o nekakvim ljudskim šklopocijama i nekakvim kreaturama kojima smo govorili u prošlom videu. S obzirom da su ovo samo njihova preliminarna istraživanja, to jest njihovo mišljenje, oni zapravo žele nastavak ovakvih istraživanja te pozivaju čitavu međunarodnu znanstvenu zajednicu da također zajedno s njima analizira ova tijela, te da se ponovo napravi višestruka DNK analiza. Jer DNK analiza je rađena u Rusiji i za nekakvu objektivnu analizu bilo bi potrebno da bar tri različite države naprave nezavisne DNK analize koje bi pokazale ili opovrgnule ruska istraživanja. I dr. John McDowell želi da njegov tim i nastavi sa znanstvenim istraživanjem ovakvih uzoraka i u budućnosti. I dakle, što se ovdje zapravo događa? Neki meksički peruanski znanstvenici godinama tvrde da su ova tijela zaista stvarna. Napravili su sve moguće analize koje bi inače radili na ljudskim tijelima. Pozvali su cijeli svijet da potvrdi ili opovrgne njihove tvrdnje. Američki tim zatim dolazi i potvrđuje ono što govore. Za cijelo to vrijeme peruanske vlasti mašu s ovakvim stvarima tvrdeći da su prijevare. Zašto toliko žele vratiti ova tijela u Peru u svoju nadležnost ako su prijevare? E to je jedno jako zanimljivo pitanje. Jer ovi uzorci, to jest veći broj njih, se ne nalaze u službenim rukama vlada, nego u rukama meksičkih znanstvenika i istraživača koji rade neovisno. Sljedeća znanstvena analiza koja se najavljuje će se nastaviti i dalje, te će trajati mjesecima, možda čak i godinama, do nekakvog službenog znanstvenog rada koji će činjenično utvrditi što su zapravo ovakva bića. Ako uopće budu uspjeli odgovoriti na ovako pitanje, ono što najviše zabrinjava u cijeloj priči je šutnja medija. Potražite vijesti vezane za ovaj slučaj, gotovo većina naslova će vam vrištati kako je riječ o najobičnijoj prijevari.
Ova tijela su igračke, životinske kosti, ljepilo itd. Ali prošlo je 7 mjeseci od ovog videa kada sam govorio o takvim stvarima. Jer nitko od nas u tom trenutku nije mogao biti 100% siguran o čemu je ovdje riječ, ali čini se da su sve sumnje otklonjene i da je riječ o stvarnim tijelima nekoga ili nečega što očigledno nije čovjek. Specimens that we've examined, some people are calling them bodies, mummies. I'm going to call them specimens. Specimens are real. There are humanoid characteristics, anthropologic findings, osteology, bone analysis, teeth analysis that say that these are human or human-like, the ones that I've evaluated. There are some that are clearly not human, just let me put it that way. And but with everything in science, we investigate it. We try to determine what we're finding in the physical world, and we develop a hypothesis to explain what the physical findings are. And we're certainly at the earliest stages of investigation, and we hope that we're invited to continue. Znači, imate nevjerojatne i čvrste fizičke dokaze u svojim rukama. Tko ili što su bila ova bića koja su očigledno prije više stotine tisuća godina bila u interakciji sa tadašnjim stanovnicima Naska područja te su čak i pokopani među njima? E to je zapravo sljedeći misterij. Jer unatoč njihovom izgledu, iako je dokazano da su tijela stvarna, ovo zapravo nije krunski dokaz da su ova bića koju upravo gledate zapravo vanzemaljska bića. Pronađena su mnogobrojnim špiljama Naska regije u pustinji, nisu pronađena koliko nam je bar poznato do sad pored nekakvih zakopanih letjelica. Unatoč svom izgledu, ne postoji, to barem za sad, nekakvi dokazi da dolaze izvan našeg planeta. I s obzirom da su očigledno stvarni, da predstavljaju krunski fizički dokaz da naša realnost nije onako kako se čini, postoje samo dvije mogućnosti i obje mogućnosti su potpuno nevjerojatne. Ili su ovo vanzemaljska bića, bića koja su u nekom trenutku naše prošlosti došla i živjela na Zemlji, te su na kraju krajeva zbog nekog razloga iskončili na Zemlji. Ili je riječ o drugoj, i to barem meni osobno, jednako fantastičnoj mogućnosti. Što ako nije riječ o ekstraterestrijalcima, to jest vanzemaljcima, nego uniterestrijalcima, to jest bićima koja originalno dolaze sa Zemlje. Izgubljena grana ljudske vrste ili nekakve druge humanoidne vrste, poput drugih nestalih i izumrlih ljudskih vrsta. Vrsta koja se u nekom trenutku našeg razvoja na Zemlji odvojila od našeg, nazovimo to, obiteljskog stabla. Ta nezavisna humanoidna vrsta je zatim uz ljude živjela na Zemlji te su zbog nekog razloga zatim izumrli. Ova druga mogućnost je koliko god nevjerojatna, čak i manje vjerojatna nego da je riječ o nekakvim vanzemaljskim bićima koja se razvila na drugom planetu. Jer da su zaista ovo samo malo drugačiji ljudi koji se razdvojili od Homo sapiensa poput neandertalaca recimo, imali bi daleko slični genetski materijal, što ovdje nije slučaj. Jedna i druga mogućnost su eksplozivno šokantne. Kao prvo, vanzemaljci sami po sebi mijenja našu povijest i shvaćanje svemira iz temelja. Kao drugo, uniterestrijalci, nekakva odvojena ljudska ili nekakva druga humanoidna skupina koja bi također jednako uzdrmala temelje naše civilizacije jer bi to ultimativno dokazalo da naša evolucija i nije bila baš onakvom kakvom su nas učili. Jedno i drugo bi ozbiljno zdrmalo našu civilizaciju i poznavajući ljude koji ne žele da saznate za ovakve stvari, uopće mi ne bi čudilo da se ovakve stvari ponovno pokušaju diskreditirati te zataškati te negdje u arhivama duboko zakopati. I zaista ne mogu vjerovati da uopće ovo govori na kanalu, ali mislim da smo neupitno došli do trenutka kada možete sa ogromnom sigurnošću reći, znači 100%, kako god okrenete, nismo sami. Niti smo ikada naravno i bili sami, pred vama vjerojatno u trenutku stoji i najbolji mogući fizički dokaz. Samo da se ovim mumijama ne dogodi ono što se dogodilo i sa Atakama humanoidom, te ne bi li se zataškao cijeli slučaj i počne govoriti o tome kako je riječ o najobičnijim ljudima sa tjelesnim deformitetima. Jer ovo će ostati zapravo jedini adut za zataškavanje ovakvih znanstvenih vijesti. To će vam zapravo reći da bez obzira na njihov izgled, neovisnom DNK analizom, jer ona ruska je naravno bila manjkava, ustanovili smo da se bez ikakve sumnje radi o ljudima. Jer znate, s vremena na vrijeme se događaju jako rijetki genetski deformiteti zbog kojima mogu izrasti samo 3 prsta, dobijete veće oči, veću glavu te ponekad izgledate poput ovih također izmišljenih bića. A s obzirom da će naredna znanstvena istraživanja trajati mjesecima, čak i godinama. I dalje ćemo naravno pratiti ovu temu i ako želite mogu u jednom od narednih videa i detaljno proći sva ova pronađena tijela koja skrivaju anomalije. Sve u svemu, ako ste možda ikada i sumnjali, zanimljiva i šokantna vremena su iza nas, ali su naravno ispred nas.
jer ovo se zaista ne događa svaki dan. I ovaj tema i događaj koji bi se u normalnom svijetu našao u udarnom terminu svih dnevnika i vijesti po cijelom svijetu. No međutim, kao što mnogi od vas primjećuju, ovako nešto se jednostavno ne događa. Dobijete udarnim terminima arheološke senzacije o pronađenim artefaktima Ilira, Grka ili Rimljana, što je naravno zanimljivo. Ali kada je riječ o ovakvim senzacijama koje su ponovno potvrđene kao stvarne, e onda imamo malih problema. I ako uopće budemo govorili o tome, moramo se prvo konzultirati sa našim financijerima. Jer naši financijeri su zapravo oni koji odlučuju što je od interesa javnosti, a što ne. Jer vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!